ne idem na to. Ali čekaj, rekao si... Mogu s tobom razgovarati? Ne shvaćam. Mislila sam da ćeš doći. Hoću, ali oni ne smiju saznati jer će mi se rugati. Ali primijetit će da nisi na hokeju. U isto je vrijeme. Tako je, nisam mislio na to. Pa znam, reći ću da sam bolestan. Ali nisi bolestan. O, da? Evo. Ej, dečki. Ne mogu danas nikako na trening. Osjećam se bolesno. Čini se da si se razbolio. Što prije ozdravi. U redu. Vidimo se, dečki. Nije mi jasno, a gdje ćemo to klizati? Upravo ovdje. Zaledila sam jezero pa je sigurno za klizanje. Razrede, imam dobre vijesti. Pripremit ćemo ples na ledu za cijelu školu. Znači da će svi vidjeti da kližem s djevojčicama? Da, sljedeći petak u 3. Dobro. U isto je vrijeme kad je hokej, pa me dečki neće vidjeti. Za nastup se podijelite u parove i uvježbajte koreografiju. Hoćeš klizati sa mnom? Može. Izvrsno. Dogovorimo se koje ćemo pokrete izvesti. Hajde. Možda da počnemo s okretima astronoma koje smo učili. To je super. Ali zašto samo jedan okret? Mislim da ja to ne mogu. Možeš. Samo ubrzaj, zatim se čvrsto odgurni nogama kako bi se odbacila u okret. U redu. Ne mogu vjerovati. Mislila sam kako nikad neću uspjeti. Hvala. Nema na čemu. To je sve za danas, djeco. Još uvijek ne mogu onaj kolut. Voljela bih još vježbati. Pa imam klizalište u dvorcu. Idemo? Može. Evo nas. Savršeno je. Hugo, Tata? A što ti radiš ovdje? došao sam vidjeti što radiš, sine. Krenuli smo plesati. Igrati hokej. Pokazivao sam neke poteze.